Petrovac je vitka uspravna biljka visoka do 70 cm. Rijetko je razgranata i cijela je obrasla sitnim dlačicama. Na njoj rastu veliki naizmjenični tamno-zeleni perasti listovi koji su s donje strane obrasli bijelim dlačicama. Ima male žute cvjetove u dugačkim grozdovima na vrhu stabljike. Cvate od lipnja do rujna. Koristi se kod bolesti jetre, katara želuca, spore probave i proljeva. Koristi se izvana za ispiranje usta, protiv krvarenja rana, hemoroida i alergijskih reakcija na koži. Pirka je višegodišnja biljka s jakim i otpornim puzećim korijenom dugačkim do 30 cm. Stabljike su uspravne, visoke 60 do 120 cm, čiji klas podsjeća na pšenicu. Listovi su tamno-zeleni, uski i dugi, cijelog ruba s bjelkastim, svjetlucavim žilama. Cvjetovi su žučkasto-zeleni grupirani u složene klasaste cvati na vrhu stabljike. Cvjeta od lipnja do kolovoza. Bere se korijen i podanak. Vadi se iz tla u ožujku i travnju, a kasnije u rujnu i listopadu. Čisti se i pere hladnom vodom, uklone se sitni korijenčići, a nakon toga se suši na suncu ili u sušari do 55 stupnjeva. Pravilno osušeni podanak je vitak i savitljiv, sjajan i žučkasto bijele boje uzdužno prugast. Planinski vrijesak je trajni grm koji naraste 20 do 40 cm u visinu. Ima snažan i razgranat korijen. Stabljika je u dnu drvenasta. Listovi su nasuprotni, uski, mali i gotovo igličasti. Cvjetovi rastu u pazuhu listova i uglavnom su bijele boje. Cvjeta od kraja ljeta do jeseni. Cijela biljka pokrivena je vrlo kratkim dlačicama i žljezdama s eteričnim uljem, zbog čega je izuzetno aromatična. Bere se cijeli neodrvenjali dio nadzemne biljke za vrijeme cvatnje. Koristi se list odvajanjem od stabljike. Suši se u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Lučnjak je trajnica širokih jajolikih dlakavih listova s karakterističnim bjelkastim mrljama. Donji listovi su veći i rastu na kratkim petljkama u razini tla. Gornji listovi su manji i sjede na stabljici. Biljka dosegne do 30 cm. Cvjeta od ožujka do lipnja raznobojnim ljevkastim cvjetovima grupiranim na vrhu stabljike. Korijen je koso razgranat i valjkast. Bere se nadzemna stabljika za vrijeme cvjetanja. Suši se u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Podbjele višegodišnja biljka s vodoravnim podankom. Cvjeta u rano proljeće u ožujku i travnju. Stabljike su 15 cm visoke, a na glavi nose žutne cvjetne glavice. Lista nakon cvjetanja. Oni dosegnu visinu do 30 cm, imaju nazubljen rub i tvore listnu rozetu. Lice listova je zeleno, a naličje je prekriveno bijelim dlačicama. Koristi se cvijet i list. Bere se rasvjetana cvjetna glava bez peteljke u rano proljeće odmah nakon otapanja snijega. Ne beru se stariji cvjetovi kojima je sredina potamnjula. List se bere nakon cvjetanja od svibnja do srpnja i to bez peteljke.